Hvala lijepo, dobro dan, zahvaljujem se što ste odazvali na tiskovnu konferenciju. Ja ću, evo, kao i drugi na listi predsjednik županijske organizacije, kao svojedobni koordinator za 4. izbornu jedinicu, želim vam reći par riječi, a tiču se isključivo naše liste, tiče se ljudi koji su na listi. Znači, po prvi puta u izborima 4. izbornoj jedinici na listi Hrvatske demokratske zajednice, tj. Domoljubne koalicije zajedno s našim koalicijskim partnerima, ne samo da imamo 80% novih, to je na razini Hrvatske, mi ovdje u našoj 4. izbornoj jedinici imamo preko 95% novih ljudi na listi i mahom su svi ljudi dokazani u svom političkom i društvenom djelovanju, ljudi koji su vodili lokalne samouprave, kako županije, tako gradova i općina, znači imamo i gradonačelnike i zamjenike gradonačelnika i načelnike općina i župana Virovitičko-podravskog. To su ljudi koji su se dokazali na svojim lokalnim samoupravama, znajući kako se posao radi. I u ovakvim otežanim uvjetima zadržali su kvalitetu života i kvalitetu projekata i broj projekata u svojim općinama i gradovima i županijama, plus te ljude koje sam naveo, imamo naravno i naše koalicijske partnere, i plus toga naravno imamo potpuno nove ljude koji su također dokazani u svojim sferama života, kako društvenima, tako i drugima. Želim još reći da svi mi koji smo na listi, gorimo želje da prođu ovi izbori, da preuzmemo odgovornost za vođenje države i da ono što smo znali pokazati i što pokazujemo djelovanjem kroz naše lokalne samouprave i područne regionalne samouprave, želimo primijeniti napokon na nacionalnoj razini. Hvala.